I posljednji dan prosinca bit će prepun bogatih događanja diljem Istre. U novu 2020. godinu uvešće nas najpoznatija imena estrade. Dobru zabavu jamči široka gastro ponuda, vatromet i brojni koncerti. Puljani će najveseliji dan u godini započeti marendom na Markatu iz Velike pulske padele i nastupom Vesne Nežić-Ružić i grupe Quattro Ridicule. Za zdravicu u podne zaduženi su Matt Shaft i grupa Nola, dok je večerni doček organiziran na tri lokacije. U klubu Kotač očekuje nas novogodišnja zabava, na Portarati pjeva Šajeta, a na forumu DJ Funković, grupa Lumond i legendarni sarajevski bend Zabranjeno pušenje. U Medulinu je već četvrti put po redu organiziran doček u podne. Kao i prethodnih godina, Medulinci će nazdraviti kraj malina na Vitar, na Medulinskoj rivi. Program započinje u 10 sati atletskom utrkom za djecu, žene i muškarce, potom slijedi nastup plesnog studija Pirueta, doček nove godine za najmlađe, radionice i animacija Zemlje zabave, glazba uz DJ Nikolu Skukurini i na posljedku, točno u podne, održat će se koncert Saše Lozara. Fažana ove godine prvi puta organizira doček u podne. Točno u podne u zrak će biti pušteni baloni i šareni papirići. One najmlađe animirat će Vilenjaci i Djed Mraz, a za glazbu je zadužen Šajeta. Na trgu Maršala Tita u Rovinju atmosferu će zagrijati party band, a u novogodišnju noć posjetitelje će uvesti jedan od najpoznatijih hrvatskih glazbenika, Zlatan Stipišić Džiboni. Točno u ponoć zabljesnuće i vatromet. Osim dobre glazbe, priređena je i bogata gastronomska ponuda u sklopu rovinjskih zimskih delicija, a udruga Kuća o Batani donosi tradicionalna jela u sklopu blagdana u kući Batane. Porečani će pak na Trgu Slobode zapjevati uz hitove Severine, na Trgu Matije Gupca zaplesat će uz DJ-a Stanka Bonđu, a Teatar Naranča organizira doček u podne za najmlađe. U Umagu će zvijezda novogodišnje večeri biti jedna od najpopularnijih hrvatskih pjevačica, Maja Šuput. Za glazbenu uvertiru zadužen je DJ Šarki koji će i privesti kraju novogodišnju noć, nakon Šuputinog koncerta. Pjesme, plesa i dobre glazbe u novogodišnjoj noći neće manjkati, neka tako potraje čitavu godinu.